sa izmjenama zakona o obrani, pogotovo vezano uz, kako ste spominjali, jasnije definiranje, odnosno preciziranje ovlasti predsjednika? Mislim, tu očito prijedlog, nevlada konsenzus za razliku. Prijedlog, tu nevlada konsenzus, naravno. Prijedlog tog zakona je napravljen i od strane MORH-a upućen je u vladu. Niti će se po tom pitanju raditi ništa dok ne prođu ovi izbori, jer ne želimo da to bude tema koja će biti tumačena kao nekakav udar od strane Ministarstva obrane ili uplitanje naše u nekako u izmjene zakona, pa da bi sada u ovoj predizbornoj kampanji to bila na kraju krajeva primarna tema. Sad kad ćemo da prođu ovi izbori, kogod bude bio sjedio od 1.1. gore i od idućeg mandata na Pantočaku, taj zakon će ići u proceduru. Ali ako čekate da budu gotovi izbori, onda praktički izmjene zakona mogu i ovisiti o tome ko će biti izabran predsjednik? Ne. Ovo prosto sad bih rekao, neovisno ko će gore sjediti, te izmjene te zakona mora ići. Jer je u ovom slučaju i ovim okolnostima pokazalo se da je situacija koja se sada u ovom trenutku politički lomi upravo na MORH-u i na oružanim snagama, koja nije bila slučaj u prijašnjim predsjednicima, ali evo sada sa predsjednikom Milanovićem to je takav slučaj, se mora mijenjati jer u budućnosti može opet doći netko ko će na ovoj poziciji opet aktivirati takav odnos i na kraju krajeva s takvim odnosom blokirati funkcioniranje normalno oružanih snaga. O to se odmjeru. Samo još jedno pitanje, jer ima ministar obaveze dalje, pa... Pa ne, samo ako vezano uz ovo ima nešto, ako nam možete otkriti šta je u tom zakonu primjerice, neka odredba... Kad bude bilo vrijeme, otkrićemo vam sve. Uglavnom, ja sam rekao da je taj zakon upućen, mi smo za, ja predlažem premijeru, premijer će predložiti vladi, vlada će predložiti Saboru, a dalje ćemo vidjeti kako ćemo.